Srdačan pozdrav, dragi gledatelji. Današnjom emisijom započinjemo naš korizmeni ciklus u kojem vam donosimo pet osobnih priča ljudi koji žive vjerujući u Evanđelje. U ovoj emisiji pogledajte svjedočanstvo gospođe Katarine Mršić-Kopričanec, supruge i majke koja radi na benzinskoj postaji i koja je svoj život povjerila Isusu. Dobar dan, hvala vam što ste nas ugostili. Pa za početak recite nam nešto o sebi. Tko je Katarina Mršić-Kopričanec? Ja sam Katarina Kopričanec, rođena sam Djevački Mršić. Rođena sam u jednom malom gradiću u Bosni, u Tesliću. Odrasla sam u župi Bežlja koja je posvećena rođenju Blažene Djevice Marije. Župa Bežlja, blizu najvećeg svetišta u Bosni, Konđilu, ne znam, jeste čuli za Majku Božju Konđilsku. Za vrijeme rata, znači, morala sam napustiti svoju rodnu kuću, svoj rodni dom. Kuća mi je porušena do temelja i nije ništa slučajno u životu. Da Bog to uvijek sve posloži, valjda onako kako treba. Valjda je i rat i to što je porušena mi kuća, što smo morali otići. Bog već imao utkan u mojem životu, ne? Jer došla sam u Koprivnicu, otišla sam od kuće 29.5. To je bilo Spasovo. A u Koprivnicu sam došla 13.6. na Svetog Antuna. Došla sam u Koprivnicu zato jer mi brat tu živi. Došla sam k njemu kao izbjeglica. I sestra mi je tu bila zaposlena i onda smo taj dan dok sam došla otišla u crkvu Svetog Antuna i tako je počeo moj život u Koprivnici. Znači, opet kažem da nije ništa slučajno, Bog je valjda baš htio da to bude tad i da Sveti Antun nekako bude prisutan u našem životu. Ne. Majka ste i radite na benzinskoj postaji? Tako je, majka sam jednoga sina. Šimon Benedikt. On ima sad će imat 15 godina. Moram reći, evo, svjedočila sam puno puta o tome. Moj muž i ja smo, kad sam došla u Koprivnicu, upoznala sam svojega muža i mi smo bili prijatelji dosta vremena. Hodali smo 6 godina. Onda smo se oženili, znači, zaružili smo se na Trsatu. Vjenčali smo se u crkvi Svetog Antuna Padovanskog. Bili smo u braku 6 godina, evo, nismo mogli imati djece. I molili smo Bogu na tu nakanu da nam podari, ako je to njegova volja, naravno. Aktivna ste vjernica i nastojite živjeti Evanđelje u svakodnevnom životu. Možete li nam ispričati kako je tekao taj vaš vjernički put, kada je zapravo vjera postala vaš osobni izbor? Od uvijek smo živjeli, znači, tradicionalni kršćanski život, ali potpunosti sam počela živjeti svoju vjeru baš u braku, kroz život uz svojega muža, znači uz nekakve situacije koje su nam se dogodile. Susreli smo se sa živim Bogom. Ja sam obično uvijek uvijek bila više sklonija Mariji. Uvijek smo se molili Mariji, Krunica. U svetište smo išli uvijek Gospi Bože. Ali baš sa živim Isusom, baš dok sam shvatila da je stvarno Isus taj koji nas oslobađa, koji nas otkupljuje, doživjela sam u jednoj molitvenoj zajednici u Zagrebu na klanjanju i tako smo počeli živjeti svoj taj vjernički život. U Koprivnici tada u to vrijeme nije bilo klanjanja svaki tjedan, nego je bilo ono jedan put godišnje. I mi smo tako hodajući svaki tjedan srijedom na klanjanje, ono, susreli se sa živim Bogom. Vraćali smo se u Koprivnicu, ono, gladne, žedne vjere i uvijek smo tražili nešto više.
I onda je uvijek smo težili, ono, išli bi, kako to ono obično biva dok se susretneš sa živim Bogom, ono, gladan si. I onda smo, kako smo bili u župi Svetog Antuna, uvijek ovoga htjeli, razgovarali smo sa župnikom u tadašnje vrijeme. Mi bi klanjanje, pa zašto se nešto ne događa u Koprivnici, pa zašto ono, moraš ići u Zagreb. Onda nam je on, onako lijepo smo sjeli, razgovarali, onda nam je rekao, pa gledajte, imate Franjevački svjetovni red u Koprivnici, možete se priključiti, pa možete živjeti svoju vjeru i u Koprivnici, možete u svojoj župi. I tako smo ovoga ušli i muž i ja u Franjevački svjetovni red i evo tad smo nas počeli živjeti evanđelje Isusa Krista, nasljedovati, svjedočiti svojim životom svakodnevno. Koja se promjena najveća u vašem životu dogodila od tog trenutka? Je li baš taj ulazak u Franjevački svjetovni red ili nešto drugo? Pa i sami ulazak u Franjevački svjetovni red, čovjek promijeniš, izgrađuješ sebe, nastojiš biti s ljudima oko sebe, živjeti to što jesi, što si dao obećanje kroz molitvu, kroz druženja, prijateljstva. Potpuno živiš život u vjeri. A do tad toga nije bilo? Pa išli smo mi, išla sam ja uvijek na misu od malena, od kad znam za sebe, išla sam na misu svake nedjelje, sve blagdane. Ali ovo je nešto sasvim drukčije. Ovo je jedan život koji živiš. Znači, živiš za to da kroz tjedan možeš otići na misu. Evo, hvala Bogu, mi živimo u Koprivnici, u župi. Svaki dan su dvije mise, ujutro i na večer. Ja uvijek nekakak imam vremena, s obzirom da radim po smjenama, uvijek volim ono otići na večernju misu i tako završiti svoj dan s Bogom. To me ispunjava, znači. Da. Upotpunjuješ se, hodaš s tim putem i nadograđuješ i obitelj, i sebe, i ljude oko sebe s kojima se susrećeš. Aktivni ste, kao što ste spomenuli, u župi Svetog Antuna Padovanskog. Pa možete li nam reći koliko vam u vašem vjerničkom hodu znači vaša župna zajednica? Aktivna sam kao članica Franjevačkog svjetovnog reda i kao u liturgijskim čitačima. Taj susret u župnoj zajednici puno znači i za mene i za moju obitelj. Ljudi s kojima se susrećemo, znači uvijek imamo nekakve za podijeliti iskustva, nadograđujemo se, učimo jedni od drugih, susrećemo se znači izvan crkve, družimo se, jedni drugima smo potpora. Evo, to je jedna ljepota življenja u zajednici kad znaš da, ono, da su ti svi braća i sestre, bez obzira što ja potječem iz obitelji koja ima 6 djece. Ne? Imam 3 sestre i 2 brata. Ali ovaj drugi dio tog bratstva, tog zajedništva je opet na jedan poseban način nešto obogačuje i oplemenjuje. Naravno, da. Razumijevanje, tako, ohrabrenje i ostalo. Možete nam reći od kakve je važnosti za vaš život to što ste okruženi ljudima koji dijele iste vrednote, poglede na svijet, na život? Meni osobno je jako važno zato jer puno puta čovjek u ovom današnjem vremenu padneš, imaš toliko poteškoća, toliko problema, ali kad znaš da imaš ljude oko sebe koji vjeruju isto što i ti u današnje vrijeme pogotovo, pa možeš tražiti savjet, možeš se razgovarati, pa dok vidiš da oni imaju nekakve iste probleme, da nisu samo naši problemi ti s kojima se nosimo, da i drugi ljudi, pa onda nekakve savjete, nekakva iskustva razmjenjuješ i puno nam znači zato jer smo zajednica. To je najvažnije da smo zajednica. Obitelj je zajednica jedna, ali župna zajednica je opet nešto sasvim povezanije i čvršće. I lakše se onda iz tog pada dići. Samo sam htjela reći, jedan bračni par s kojima smo u župnoj zajednici, onda dok kaže, pa Bog uvijek pošalje
nekoga ono po imenu nekome. Tako da je. Da, da. Spomenuli ste obitelj kao zajednicu, pa kako tu živite svoju vjeru u obiteljskom životu? Redovito idemo na svetu misu, redovito se zajedno molimo, zahvaljujemo Bogu za sve milosti koje primimo. Volimo često otići ono, negdje izvan Koprivnice, s obzirom da ja muž puno putuje, ja radim subote, nedjelje i u stvari 365 dana u godini radimo. I onda kad me zapadne ono, slobodna subota ili nedjelja, znamo, sin obično to progugla, aha, sutra je negdje, ako smo slobodni, onda odemo. Volimo otići negdje, napraviti si kao nekako malo hodočašće subotu, nedjelju, pa otići negdje u neku drugu crkvu, pa ispovjediti se u miru, napraviti se onako jedan dan obiteljski, ali vjernički ispunjen. Sa Gospodinom. Sa Gospodinom. I doma isto tako svakodnevno molimo zajedno, dok smo zajedno. Dok nismo, znamo se tako preko Vibera, hvala Bogu, danas možemo se vidjeti i znamo se tako zajednički pomoliti. A koliko je vjera i sakrament braka temelj vašeg bračnog života i danas? Puno. Puno to znači zato jer jedna čvrstina, jedan temelj na kojem gradiš svoj život. Ja sam se izgradila sebe kao osobu kroz svoj brak, kroz svoju obitelj. Nekakav put kojim hodam za vječnost je u stvari upravo moj brak i moja obitelj. Smatrate li da je Gospodin temelj u tom vašem braku? Naravno, Gospodin je temelj u našem braku jer evo, kako smo počeli hodati muž i ja, nismo ni jedan ni drugi prije bili baš vjernici ono, i jako aktivni. Ne? Ali kroz taj naš život, zajedništvo naše, kroz hod, rastete. Gospodin nas je tako, rastemo u Gospodinu zajedno. Evo, i to je jako važno da ljudi u braku znači, imaju nekakve smjernice da je Bog taj koji je njih spojio. Kao što smo recimo, nas je Bog spojio, rekla sam da u životu nije ništa slučajno. Bog je, znači, mene je doveo u Koprivnicu, došla sam u župu Svetog Antuna Padovanskog, srela sam svojega muža koji je, evo, iz Hlebina, mi smo 21 godinu u braku, 27 godina se poznamo. Znači, taj hod kroz vjeru, uz Gospodina, nas jača i učvršćuje nas za dalje. Odgoj djece svakako je isto zahtjevan. Koliko nam tu naša praktična vjera može pomoći, biti od pomoći? Spomenuli ste evo sina. Drugčije je odgajati dijete od malena u vjeri, jer to nekako se gradi i taj njegov onda put životni. Nekakve vrijednosti temeljne usaditi djetetu da ako živi svoju vjeru, da će hodati ispravnim putem. I evo, to se, hvala Bogu, događa i ja se nadam, evo, Bog je kroz njega, recimo kroz odgoj mene kao majke, učvrstio i mene u mojoj vjeri. Dijete je, znači, kroz tu vjeru, kroz odlaženje na svetu misu, obogatilo i mene kao osobu, kao majku, jer puno stvari sam spoznala uz taj odgoj, uz njega. I evo, ja se nadam, samo važno nam je da kroz život proslavljamo Boga i kao majka i kao on, sin. Mogu reći sa sigurnošću da smo prenijeli živeći. Znači, nismo ti moraš ovako, nego u zajedništvu živeći u crkvi, kod kuće, u gradu, bilo gdje, znači u školi, tako je. Meni je drago što on u svojoj školi živi svoju vjeru, što on gdje god ide živi svoju vjeru isto kao i ja. Aktivan je u tom. Aktivan je. Koliko je važna molitva u vašem svakodnevnom životu i zašto? Molitva je najvažnija, ja bih rekla, jer
započeti dan sa predanjem Bogu, sve ljude koje ću taj dan sresti, svoju obitelj, sve poslove koje radimo, sve obaveze da ispunimo, da budu Gospodinu na slavu. Evo. I dok se čovjek tako, dok živi uz molitvu i pogotovo obiteljski, dok ujutro se možemo zajedno pomoliti, dok možemo jedne druge predati Bogu, lakše taj dan prođe, iz dana u dan lakše prebrodiš i neke poteškoće, jer znaš da te Gospodin čuva, da te pošalje možda negdje. Dakle, svaki dan molite sa obitelji ili sami? Recimo, muž je na putu, pa sin je ujutro, recimo, svaki, ako smo zajedno doma, pomolimo se obavezno zajedno. Ali ako nismo, jer s obzirom da ono, radimo različite, ja radim jako rano ujutro, muž radi kasnije, sin ide u školu, svi smo drugčije posloženi, onda se svaki za sebe pomoli, ali gledamo da uvijek, ako smo zajedno, da uvijek to bude naša zajednička molitva. A gajite li kakvu posebnu pobožnost prema nekom svecu, Blaženoj Djevici Mariji, Svetom Ivanu Pavlu II. Ili nekom? Prema Blaženoj Djevici Mariji, evo, mi smo i imamo tu sreću da u Koprivnici imamo Gospu hodočasnicu koja dolazi u naš svaki mjesec 3 dana u našu obitelj, pa preporučamo se, utječemo se Majci Bože. Sveti Franjo Osječki je za mene svetac kojeg želim nasljedovati u životu, ali posebna pobožnost prema Svetoj Riti, jer ona je izmolila puno milosti u mome životu. Evo, mi smo se molili Svetoj Riti da, jer kad smo upoznali sveticu, Svetu Ritu, kao onu zagovornicu nemogućih slučajeva, mi smo se molili za naše dijete. I evo, po zagovoru Svete Rite, hvala Bogu, možemo reći da, evo, ste dobili smo Šimuna i imamo samo njega. Imate li možda neki biblijski tekst ili citat koji je za vas posebno značajan? Pa meni, kroz život što me prati, ono, ja sam put, istina i život. Koji ide za mnom, neće umriti nikada. To si ponavljate kad da. Vam je teško. Da. Jer to je cilj našega hodanja po zemlji. A sakramentalni život, sveta misa, ispovjed, priče? Pa sveta misa za moj život je ono vrhunac mojega života, otići na svetu misu. Čuti Božju riječ u propovjedi toliko puta. Župnik zna nekakve smjernice za život dati, da ono, da koliko puta slušam i mislim ko da točno meni govori, to je baš za moj život. Nekakve ono, i stvari koje ne radiš dobro, ono, usmjerava te na dobar put, na živjeti s Kristom, recimo, obaviti ispovjed, ići na svetu pričest, znači, svjestan si da imaš živoga Boga u sebi, da gdje god ideš, da to je velika milost, da svakome možeš doći pričati čista srca, da znaš da nosiš Krista i da je da nisi sam i da sve poteškoće, bilo na poslu, bilo doma, bilo gdje da se nalaziš, znači, ideš s Kristom. A je li izazov živjeti svoju vjeru tamo gdje radite? Kako je to na radnom mjestu? Pa je. Izazovno je zato jer ja radim kao konobarica na benzinskoj postaji. Ima nas puno zaposlenih. Izazov je zato jer živiš svoju vjeru i, kako sam rekla, doći čista srca pred ljude, kolege,
s kojima radiš. Znači, gosti koji dolaze, dolaze različiti profili ljudi, i oni koji putuju, i oni koji su stalno, i oni koji dođu 2-3 puta dnevno. I onda čovjek, dok si u vjeri, lakše prilaziš, bar ja doživljavam to tako, prilazim ljudima, znači, s ljubavlju, s nekakvom pristojnošću, dobrotom, razgovorom, jer neki ljudi dođu samo popiti kavu, neki ljudi trebaju psihologa, neki ljudi trebaju rame za plakanje, i uvijek se nalazim u tome, evo, kao vjernica, da ljudi prepoznaju da ja, ono, da ja živim to. Znači, da sam ja i na radnom mjestu, svi znaju, naši, ono, svi znaju da sam ja vjernica, da ja živim to svoju vjeru, da ja idem u crkvu. Ima onih koji osuđuju to, imaju oni kojima se to sviđa i ne sviđa, imaju oni koji vele super, ono, ohrabruju. Ali kad živiš tu svoju vjeru i dolaziš ljudima tako, ono, čista srca i s Kristom, vidiš da je nekakve ipak ljudi drugčije, ono, i gledaju i drugčije se ponašaju, i nastojim svojim životom i biti uzor, evo, i kolegama i gostima. Vjerujem da ste vrlo susretljivi noseći svoju vjeru, a nastojeći slijediti Krista, s kojim se još izazovima u svakodnevnom životu susrećete? Postoji li još nešto osim ovog što ste spomenuli? Puno je ponuda ovo zemaljskih, ali čovjek opet kad živi svoju vjeru, razabire što je dobro, kojim putem ići, što je moj cilj u životu. Znači, uvijek na prvom mjestu se stavljam da sam ja supruga, majka, obitelj, i da je to moj put ka vječnosti. Dobro, i za kraj neka poruka našim gledateljima, što i kako najbolje izvući iz korizme da nam se dogodi onaj pravi susret sa živim uskrslim Kristom. Pa u korizmi, evo, ja mogu reći, ono, nikad nisam u korizmi, aha, neću jesti sad cijelu korizmu meso, neću jesti, odreću se kave ili ne znam čega. Nastojim, znači, to korizmeno vrijeme pripraviti sebe za taj susret s Kristom, jer Uskrs je, mi imamo Uskrs svake nedjelje, svaku svetu misu, ali taj dio godine dok se mi možemo promisliti o svom životu, vidjeti šta možemo promijeniti na bolje, kroz korizmu ne odreći se kave, ali odreći se, ne znam, ružnih riječi, odreći se razgovora, ogovaranja, biti drukčiji te dane, pripremiti se, jer naš hod na zemlji je samo hod. Ja velim, to je jedan most preko kojeg moramo proći, i uvijek iznova se očistiti, iznova se pripremiti, jer, evo, Bog je taj koji oprašta, koji voli, koji ljubi. Umro je za sve nas, znači, nema osobe, mogu ja misliti o osobi bilo šta, ali Bog je taj koji je i njega stvorio na ovom svijetu, i ima, kako sam rekla, sve ima svoje zašto. Bog je za svakoga od nas njegov život već predvidio kako će biti i šta će. Dakle, hodajući tim mostom, sve smo bliže živom Gospodinu, pa neka nam onda to bude i cilj u ovoj korizmi. Zahvaljujem vam se još jednom što ste nas ugostili u ovom svom toplom domu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili sa nama. Budite sa nama i za tjedan dana kada vam donosimo novu osobnu priču. Svjedočanstvo osobe koja u moru svoga života, gdje su valovi ponekad previše jaki, nastoji autentično živjeti svoju vjeru. Do sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam.